Večeras u Dnevniku donosimo. Zbog prevelikih troškova svoja vrata zatvorila veterinarska ambulanta Generalski stol. Rukometaši Karlovca poraženi od rukometnog kluba Zagreb u 7. kolu paket 24 Premier lige. NK Karlovac 1-9-1-9 u posljednjim minutama utakmice s ekipom Kustošije došao do izjednačenja. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Veterinarska ambulanta Generalski stol otvorena je davne 1959. godine, a djelovala je u sklopu veterinarske stanice Duga Resa. 2001. obnovljena je i adaptirana kako bi se u prostoru ambulante mogli obavljati pregledi i manje operacije. Ambulanta je, nažalost, svoja vrata bila prisiljena zatvoriti zbog prevelikih troškova i neodrživosti. Za ovu ambulantu posebno je vezan i dr. Damir Škrtić, koji je o njoj 2011. godine objavio i knjigu pod nazivom Doktore pomozite iz života veterinara. U njoj je ispričao priču ove ambulante i svih njezinih djelatnika od samih početaka. Moram priznat da sam emotivno vezan uz ovu ambulantu jer sam ju, velim, 1994. godine još u Domovinskom ratu preuzeo. Ja sam tu počeo raditi 1988. ali sam kao voditelj ambulante preuzeo 1994. kao što sam rekao, bez krova, bez sanitarnog čuvara. I mi smo to uspjeli dovesti ipak u neki red, da smo se mi ugodno osjećali, da je strankama bilo dostupno i nabava pilića i svašta je tu bilo, puno toga, trgovina i promet. I velim, 2001. kad je ministarstvo zahtijevalo da mi uredimo kako prema pravilnicima ambulante, uložili smo i značajna sredstva. Evo, tako da svaki taj korak je bio moja ljubav prema ambulanti, na kraju prema Generalskom stolu. Veterinarska ambulanta Generalski stol 2014. godine izgubila je koncesiju, a time je i privatizirana. Profit je postao najvažniji, a njega je postalo nemoguće nastaviti ostvarivati s obzirom na konstantan pad broja domaćih životinja na ovom području. Netko tada nije razmišljao da smo mi potrebni i za jedno janje i za prasa i ne znam, za bilo koju životinjicu i subotu i nedjelju i popodne i po noći. Odnosno, da nije isto ljudima zvat veterinara. Recimo, do 1959. godine veterinar je dolazio iz Duge Rese ovdje vlakom ili ne znam, nekim prevoznim sredstvom išao na teren. Onda zaista, da bi se ljudima omogućilo, kao što i u drugim centrima općina, su izgrađene te ambulante. Upravo da bi ljudima se omogućila veterinarska usluga, jer koja je funkcija veterinara? Štiteći i prevenirajući zdravlje životinja, štitimo zdravlje ljudi. To je izuzetno važna funkcija koja i važna uloga koja je u datom momentu dosta zanemarena. Dr. Škrtić je mještanima Generalskog stola i okolice na raspolaganju bio i po 24 sata dnevno. Ovom profesijom nastavlja se baviti iz ljubavi prema životinjama, a ponosi se i činjenicom da je u svom dugogodišnjem radu uspio spriječiti i brojne zarazne bolesti. I samo što je jako bitno napomenuti, da nama veterinarima, neka ljudi znaju, barem u našoj stanici je tako mnogima, nikada nitko nije platio prekovremeni rad, ni subote, ni nedjelje, ni praznike, ni blagdane. A vjerujte, mnoge Božiće sam proveo na terenu i ponučke možda dočekao u nečoj štali kad je bilo puno toga više. Znači, to nije sad samo da ti ideš odraditi, to je poziv. Znači, ja sada to radim zato što, zapravo išao sam u taj posao zato što volim životinje, zato sam odabrao taj fakultet. I dan danas to radim sa puno entuzijazma, ljubavi. Ali evo mislim, imao sam potrebu ispričati priču, znači, o još jednoj ambulanti u nizu koja je zapravo sada nestala. Zbog zatvaranja veterinarske ambulante Generalski stol, mještani će pomoć veterinara morati tražiti u Dugoj Resi, Josipdolu, Ogulinu ili Karlovcu. A u slučaju veće hitnosti, upitno je hoće li dežurni veterinari stići pravovremeno reagirati.
U gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić redovno se održavaju radionice za djecu, a ovoga puta posjetili smo jednu od radionica na slovenskom jeziku. Kako su se mališani proveli, doznajte u prilogu. Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić Karlovac je središnja knjižnica Slovenaca u Hrvatskoj i upravo na tom tragu redovito imaju suradnje s kolegama iz Novog Mesta. Imamo suradnju sa knjižnicom Mirana Jarca iz Novog Mesta iz Slovenije, tako da smo evo za djecu već nekoliko godina, ako ne računamo vrijeme korone, imamo radionice Slovurice. Dakle, to je tečaj slovenskog jezika za najmlađe, za predškolski uzrast. I tada nama kolegice iz Slovenije pripreme radionice, priče koje su zapravo prilagođene djeci predškolskog uzrasta. Oni na tim radionicama uče boje, različite likove, možda iz nekih priča, pripremaju njihove priče, radimo igrokaze, svakakve druge još aktivnosti likovne, kreativne, tako da evo upoznaju i slovenski jezik. Sa nama danas nije kolegica Mateja, koja inače isto vodi sa nama ove radionice, ali evo tu su kolegica Vera i danas je kustos muzeja isto sa njima, tako da smo evo pripremili jednu malu drugačiju radionicu. Susreti su jednom mjesečno, a djeca zaista vole ovakve radionice. Trenutno među polaznicima nema pripadnika slovenske nacionalne manjine. Pa svakako upoznaju možda i njihov dio kulture, neke tradicije, tako da evo svakako upoznaju riječi, ako ovaj, negdje čuju na televiziji ili nešto, onda nam i kažu da su čuli dio tog jezika. Djeca kroz ovakve edukativne radionice lako upijaju strani jezik. Vedrana Kovač-Vrana, voditeljica središnje knjižnice Slovenaca u Hrvatskoj. Veseli smo da nam je danas u goste u našu knjižnicu došla gospođa kustosica Dolenskog muzeja iz Novog Mesta, gospođa Alenka Stražišar, koja danas ovdje sa djecom zapravo provodi jednu edukativno-kreativnu radionicu. Započeli smo sa čitanjem priče, jedne stare slovenske pričice o patuljcima. Dakle, prije su se priče pričale o tim legendama šumskih tajnovitih bića i to je sve evo, sažeto u jednu od ovakvih starih knjiga. Iz te knjige smo izvukli jednu zanimljivu koja bi mogla biti prikladna za djecu i tako radi se o pričici o patuljku skrivenom u kozarec, staklenku. Nakon poslušane priče, djeca su krenula izrađivati male patuljčiće koje će zatim pospremiti svatko u svoju staklenku i odnijeti kući kao nekakvu uspomenu na današnju radionicu. Komunikacija i realizacija radionica ugodno je iskustvo kako predavačima, tako i djeci, a na jezičnu barijeru se kroz igru i zabavu brzo zaboravi. Ovogodišnje izdanje mjeseca Hrvatske knjige održava se pod nazivom Književnost bez granica i posvećeno je književnim prevoditeljicama i prevoditeljima. U Karlovac je tom prilikom stigao Mišo Grundler, mladi prevoditelj koji je magistrirao švedski i engleski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Profesionalno prevodi od 2011. godine, a radi kao audiovizualni prevoditelj na Hrvatskoj televiziji. Primarno se bavi književnim prevođenjem, ali i kazališnim, te usmenim sa švedskog, engleskog, danskog i norveškog. Njegovi prijevodi uključuju romane, zbirke poezije, slikovnice, filozofska djela i još mnogo toga. Evo, Društvo hrvatskih književnih prevodilaca upravo na tome radi, na vidljivosti prevoditelja, odnosno da se osvijesti čitateljstvo i javnost da se knjiga nije prevela sama, nego da postoji neka osoba iza svega toga i da o toj osobi ovisi hoće li na kraju knjiga biti dobro prihvaćena, jer ako prijevod nije dobar, onda je možda i dobar tekst neće proći. Tako da radi se na tome da se shvati da prevoditelj ima neku ulogu i zato i društvo baš radi na tome da se uvijek potpisuju prevoditelji. Znalo se događati i da izdavači reklamiraju knjigu, a zaboravaju spomenuti tko ju je preveo, pa evo, to pokušavamo promijeniti. Prvo Hrvatsko pjevačko društvo Zora na natjecanju zborova Slavonija Kantat natjecala se u dvije kategorije: klasična zborska glazba i folklorna zborska glazba. Na natjecanju je sudjelovalo 19 zborova.
U kategoriji A klasične zborske glazbe Zora je osvojila zlato s ostvarenih 27 bodova, a u kategoriji B folklorne glazbe također zlato s ostvarenih 26,75 bodova. Zoraši su se natjecali i za Grand Prix, koji je ipak osvojilo Hrvatsko pjevačko društvo Lipa iz Osijeka. Maestra Radmila Bocek na ovom je natjecanju osvojila i posebnu dirigentsku nagradu za umjetnički dojam. Rukometaši Zagreba slavili su u sedmom kolu paket 24 Premier lige u Karlovcu. Pobijedili su rezultatom 25:40. Iako se od Karlovčana pobjeda i novi bodovi nisu očekivali, izabranici trenerice Tatjane Rašić pokazali su borbenost, želju i požrtvovnost na terenu. Najraspoloženiji u domaćim redovima bio je Dominik Smojver s 5 postignutih pogodaka, a Čulo, Hrvojević i Grčić dodali su svaki po 4 gola. Svi ljubitelji rukometa sinoć su u sportskoj dvorani Mladost mogli pogledati kako to izgleda kada se moćni i iskusni Zagreb sastane s mladim karlovačkim snagama. Iako vidno slabiji, domaćini su pružili solidan otpor, kako u obrani, tako i u napadu. Pa mislim da smo odigrali korektnu utakmicu s obzirom da smo igrali protiv Zagreba. Ovaj rezultat je možda prevelik, previše golova, ali jednostavno teško je njih braniti. To se vidi i po fizikali, to se vidi i po njihovoj toj fizičkoj snazi. Mi jednostavno smo tu malo inferiorni i nažalost u tim duelima gubimo jako puno tih duela i najveći problem je taj. Jel? Što se tiče našeg napada, prvo poluvreme opet se pojavio taj malo nekakav, naravno i pritisak i strah i ipak je to Zagreb, jel? Međutim kad smo u nekom periodu, ne znam, tamo 17-18 minuta malo se opustili, profunkcioniralo i to. Šteta, evo, ostaje žal šta, ne znam, nije uspjelo ostati na 10, što smo na kraju izgubili koliko 15, ali opet u maksimalna rotacija, svi su igrali, svi su dobili svoju šansu, ajmo reći da smo zadovoljni. Posebnu pohvalu zaslužuju oni najmlađi, pogotovo 19-godišnji Ivan Čulo i Ivano Grčić, koji su u svakom segmentu igre dali sve od sebe i odradili odličan posao. Ja sam zadovoljan kako smo odigrali utakmicu, igrali smo protiv prvaka Hrvatske, što nismo imali baš nekakve šanse, ali smo dali sve od sebe i došli smo da se potučimo i da ostvarimo pravo što bolji rezultat. Ti se nisi prestrašio? Pa nije bilo nikakvih straha, dogovorili smo u slačionici, nema nikakvog pritiska ni straha, da samo igramo i damo sve od sebe. Zagrebaši su u Karlovac stigli nakon iznimno iscrpljujućeg susreta protiv Eurofarm Pelistera u Ligi prvaka, pa je novi trener Nenad Šoštarić odlučio svoje najiskusnije igrače odmoriti u drugom dijelu utakmice. Na sceni su bili oni koji su manje igrali u posljednje vrijeme. Prije svega lijepo popunjena dvorana, što me veseli za našu ligu. Karlovac, koji još uvijek sjećam ga se dok sam ja bio klinac kad sam igrao ovdje, drago mi da još uvijek u toj prvoj ligi, da se ulaže, da se radi. Mislim, utakmica od prve minute išla na našu stranu, što smo ih htjeli i željeli. I evo, usput smo i neki igrači odmorili, jer smo imali zahtjevnu utakmicu sad protiv Pelistera prije par dana. I evo, spremamo se sad za Seged, u četvrtak igramo u Segedu, ligu prvaka. Tražimo opet neke bodove, sve u svemu jedna lijepa uvertira i ova današnja utakmica je dobro došla, da posluži nam i to je to. Mi smo rekli da pristup mora biti uvijek ono što nas krasi, da mi moramo se pokazati uvijek da smo mi prvaci Hrvatske, a to prije svega pristupom i ponašanju i odnosom i prema publici i prema protivniku koji imamo. Razlika u kvaliteti postoji, to je bilo evidentno, mi smo odmarali ove igrače koji su se više opteretili u utakmici protiv Pelistera, svi ostali su izrotirali, svi koji su igrali dali su gol i to je jedno velim zadovoljstvo i sad se fokusiramo na ono što nas čeka. Čeka nas već u četvrtak Seged, jaka utakmica, oni ovdje su u Kijevcu uzeli bod. Nakon toga imamo još utakmicu s Moslavinom u Kutini i onda je ta pauza prvenstva gdje dosta naših igrača odlazi u reprezentaciju. A mi ćemo nastaviti s ovim drugima raditi, tako da spremno čekamo ono što nas čeka nakon toga. Ovom utakmicom za Karlovčane je završio jesenski dio prvenstva. Nakon dobre analize valja skupiti glave i hrabro krenuti u drugi dio sezone.
Rukometaši Dubovca Gaze odigrali su utakmicu protiv momčadi Zadra 1-9-5-4 u četvrtom kolu prve Hrvatske lige Jug. Domaćini su na poluvremenu poveli sa 16-9. Bila je to teška utakmica jer je iskusna ekipa iz Zadra kandidat za naslov prvaka, a završila je pobjedom ekipe Dubovca Gaze i to rezultatom 34-21. Rukometašice rukometnog kluba Škola rukometa Karlovac odmjerile su snage s ekipom Sloge i Svete Nedelje. Bila je to važna utakmica za karlovačke rukometašice, čiji je plan bio pobjedom krenuti prema sredini tablice. Na poluvremenu su povele s uvjerljivih 15-7, a utakmica je završila rezultatom 28-19. U domaćoj ekipi brojem golova istaknule su se Mija Nose i Tihana Razumić. Karlovačke rukometašice u šestom kolu druge Hrvatske rukometne lige Zapad za žene igraju protiv ekipe Jamnice u gostima 28. listopada. Jučer je nogometni klub Karlovac na domaćem terenu u napetoj utakmici s ekipom Kustošije zabio za izjednačenje u posljednjim minutama utakmice. S trenerom Igorom Pamićem razgovarala je naša Petra Tuškan. Nakon neočekivanog poraza NK Karlovca 1-9-1-9 od posljednje momčadi na tablici Jadran iz Poreča i to rezultatom 5-1, karlovački nogometaši odigrali su na domaćem terenu u 10. kolu Supersport druge nogometne lige utakmicu protiv momčadi Kustošije iz Zagreba s rezultatom 1-1. Da, 10. takva greška, jednostavno slaba reakcija, ostali smo bez igrača. No međutim, ono što ste danas vidjeli, mi nismo napravili izmjenu, igrali smo fenomenalan nogomet. S obzirom da smo drugu minutu ostali sa igračem manje. Mi smo imali jedan problem ove utakmice, jedan teret ove utakmice, nije nam ga na klub nama stavio. Mi smo si sami stavili nakon onog jako teškog poraza u Poreču, nije nama bilo lako danas izaći. Međutim, isto tako, u okolnostima, znači nakon onog poraza, bez ovoliko igrača i ostati se igrači manje u drugoj minuti, šta da rečem, veličanstveno za mene, ovo je moj Karlovac, ovo su moji dečki, ovo su moji sinovi i nadam se da ćemo nastaviti tako i da se nikoga više nećemo nikada prepasti. Za izjednačenje je zabio Zvonko Pamić. Imali smo, sjetit ćemo se, doma Trnje poraz, Ploče X, Krk poraz, pa smo si vinuli visoko, skoro najviše. Sad smo imali jednu ružnu subotu u Poreču. Ovo danas je put za dalje. Bravo dečki, bravo majstori, bravo publika, bravo svi. He, danas je publika bila 12 igrača. E to je to, to nam fali. Bravo. Sljedeća utakmica je s Belišćem u gostima u subotu 4.11. Karlovac je trenutno 6. na tablici sa 17 bodova. U četvrtom kolu odbojkaške Superlige za žene, odbojkašice Kelteksa na gostovanju su uvjerljivo pobijedile ekipu Neba rezultatom 3-0. U sljedećem kolu utakmica je na domaćem parketu protiv Dinama iz Zagreba. U sljedećim minutama, kao i svake nedjelje, donosimo vam pregled tjednih aktualnosti. Svakako ostanite s nama. U grad Karlovac stiglo je na red savjetovanje o odluci o novčanoj pomoći za ublažavanje i uklanjanje posljedica prirodne nepogode, koja je bila u svibnju ove godine. Sredstva iz proračuna su osigurana, 300.000 eura za stambene objekte, dok je 126.000 eura namijenjeno poljoprivrednicima, a štete se odnose na dugogodišnje nasade, na obrtna sredstva i šteta u stočarstvu. Ova odluka ide sada u savjetovanje 30 dana. Evo, molim sve zainteresirane da se uključe. I grad Karlovac želi tako doprinijeti i pomoći bez obzira na zakonsku regulativu. Znači, to je jedna dodatna pomoć i to je odluka grada da se ipak građanima osiguraju neka značajnija sredstva budući da im je imovina stradala
i da oni u principu trebaju nadoknaditi tu štetu i da su to ogromni troškovi, posebice zbog toga što evo već treći puta u kratkom vremenu su se našli u tim problemima i svaka pomoć im je dobro došla. Kad je riječ o stambenim objektima, bitno je da su građani na dan poplave imali prijavljeno prebivalište na toj adresi za koju se odšteta traži i da nemaju dug prema gradu, te da je šteta prijavljena i da je inspekcija na terenu procijenila štetu te ju uvela u registar šteta. Nadamo se da će i država tijekom prosinca krenuti sa isplatama šteta i da će u studenom, znači sada uskoro, imati sastanak, odnosno povjerenstvo na kojem će donijeti takvu odluku, tako da bi ona bila na neki način ujednačena i s ovom našom odlukom, jer nakon savjetovanja trebala bi se ista naći na gradskom vijeću krajem 11. mjeseca i nakon toga vjerujemo da će početkom prosinca, odnosno tijekom prosinca, krenuti isplate našim građanima. Gradski i županijski vijećnik Dimitrije Birač u posljednjih mjesec dana obišao je sve gradske tvrtke osim Mladosti i Geotermike, koje su mu još preostale. Birač navodi kako mu je cilj bio upoznati se s ljudima i razgovarati s direktorima o njihovim planovima. Ono što treba reći da zapravo mi na gradskom vijeću uvijek kroz osobu direktora ili direktorice vidimo neku gradsku tvrtku. Međutim, iza nje postoji još niz desetine, stotine zaposlenih u jednoj, drugoj, trećoj gradskoj tvrtci koji rade marljivo i vrijedno svoj posao i mi ih najčešće ne vidimo. Meni je bio cilj na taj način upoznati se sa ljudima, razgovarati sa direktorima i direktoricama o njihovim planovima i posebno u odnosu grada prema gradskim tvrtkama. Raspisan je natječaj za učeničke i studentske stipendije od strane grada Karlovca, a bit će otvoren sve do 2. studenog. Grad je za stipendije u proračunu osigurao ukupno 80.000 eura, od čega će učenici dobivati po 75 eura, a studenti 140. Učeničke stipendije bit će isplaćene za razdoblje od 1. rujna ove godine do 30. lipnja 2024. onoliko koliko traje školska godina, dok će studenti primati stipendiju za vrijeme trajanja akademske godine, što znači od 1. listopada ove do 30. rujna sljedeće godine. I učenici, studenti, svi zainteresirani, a naravno da su zainteresirani i roditelji, mogu dobro provjeriti koja dokumentacija je potrebna i predati svu dokumentaciju na način kao što je to i propisano u našem natječaju, a već dobro znamo da je već kroz nekoliko godina da se natječaj objavljuje putem SOM aplikacije i da se učenicima i studentima olakša prijava, sve se dakle odvija elektronskim putem. Ove godine bit će dodijeljene 64 stipendije, po 32 za učenike te isto toliko za studente. Od 32 stipendije u svakoj kategoriji, 10 stipendija će se dodjeljivati u kategoriji općeg uspjeha, a 22 za deficitarna zanimanja. Što se tiče iznosa, mjesečni iznos stipendije za učenike iznosi 75 eura. Tu smo malo zaokružili i malčice smo povećali taj iznos stipendije u odnosu na prošlu godinu, a isto tako kod studenata, prošle godine smo imali 132 eura, evo ove godine to će biti 140 eura. U karlovačkom kinu Edison službeno je predstavljena izrada akcijskog plana za zeleni grad Karlovac. Ovo je početni korak u procesu koji će biti završen sredinom iduće godine, te će time Karlovac uz grad Split učiniti jednim od dva zelena grada u Republici Hrvatskoj. Grad Karlovac i Europska banka za obnovu i razvoj sudionike su upoznali s metodologijom i procesom izrade plana te pokrenuli raspravu o različitim komponentama održivog urbanog razvoja, nadovezujući se pritom na snažnu urbanu baštinu Karlovačke regije i njezinih stanovnika. Sredstva su osigurana u sklopu sufinanciranja obnove vrelovoda, za koji je dio sredstava osiguran od strane EBRD-a, čak 275.000 eura za cijeli postupak izrade akcijskog plana. Karlovac ovim projektom postaje svojevrsni predvodnik zelenih politika u Republici Hrvatskoj, ali i šire.
Pa prije svega moram stvarno reći da smo ponosni što nas je Evropska banka za obnovu i razvoj prepoznala kao grad koji ne samo da želi, nego i provodi određene aktivnosti po pitanju zelenih politika. Na kraju svega ovog što ćemo raditi narednih mjeseci, počevši od danas, mi ćemo imati jedan akcijski plan zelenog grada koji u stvari na jednome mjestu u stvari definira što su to projekti koji su naslonjeni na održivo. Kad govorimo o zelenom, onda prije svega govorimo o održivom. S jedne strane i s druge strane, sve ove aktivnosti koje smo mi do sad odradili na razini grada Karlovca proteklih godina, dobit će onaj nekakav svoj okvir gdje čak mogu reći da će se pojaviti jedan trenutak gdje ćemo biti primjer dobre prakse. Slovenija uvodi strožu kontrolu granice između Hrvatske i Slovenije. S druge strane, na pograničnom području proteklih mjeseci nisu zabilježeni incidenti vezani uz migrante, niti je lokalno stanovništvo imalo problema s kontrolama. Žiteljima s ovog područja posebno je značajno da slovenske kontrole ne dovedu do novih problema tijekom dnevnih migracija zbog odlaska na radno mjesto. Evo, ja sam sama neki dan išla na to područje, dakle u Republiku Sloveniju. Ono što ja osobno, ali i u komunikaciji sa svojim građanima, jedino ako se neko nije obratio, imao takvih problema, nismo primijetili da to predstavlja neke dodatne probleme u svakodnevnim odlascima na posao našim stanovnicima. Nadam se da će i tako ostati i da ćemo evo uživati u sigurnosti kakvu sad uživamo. I da se građani naše, evo, grada Ozlja neće morati brinuti i da se nećemo naći u situaciji u kakvoj se našlo područje grada Slunja i okolnih općina. Djelomice ponegdje i pretežno sunčano. Uz više oblaka, uglavnom na sjevernom Jadranu i na otocima, lokalno može pasti malo kiše ili poneki pljusak. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla. Vjetar većinom slab, na sjeveru i u gorju do umjeren jugozapadni, duž obale i istočni te jugo. Najniža temperatura zraka na kopnu od 7 do 12, na Jadranu između 14 i 18 stupnjeva. Najviša dnevna između 18 i 23 stupnja. U jutarnjim satima na cestama u unutrašnjosti moguća je mjestimična magla. Kolnici će mjestimice biti mokri i skliski. Vozačima se savjetuje da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama te na pojedinim graničnim prijelazima. Zbog povećane gustoće prometa vozit će se usporeno na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.